Ovo je duboka nebeska objava koju je primila sveta Brigita Šeske, jedna od najvećih mističarki crkve. Njezine vizije su darovi za svakog od nas i pružaju nam izvanredno razumijevanje onoga što se događa duši nakon smrti i procesu suda. Sveta Brigita pripovijeda vrlo detaljnu viziju suda duše. Zamislite srce koje drhti, predstavljen pred prijestoljem Božim. Približava se demon tražeći dušu kao svoju. Demon kaže vrhovnom sucu: "Pratio sam tu dušu od početka do kraja. Anđeo je pratio da ju čuva, a ja da ju naudim. I oboje smo je lovili kao lovci. Ali na kraju je pala u moje ruke." Pravedni sudac koji je sam Bog pita demona: "Zašto ova duša pala u tvoje ruke?" A demon odgovara: "Jer su njezini grijesi bili veći i brojniji od dobrih djela." Sudac zatim traži od demona da pokaže grijehe duše. Demon predstavlja knjigu punu grijeha neposluha. Ova knjiga sadrži 7 poglavlja, koji svako predstavlja smrtni grijeh. Ponos, požrljivost, zavist, pohlepa, lijenost, gnjev, požuda. A svako poglavlje je podijeljeno u 3 stupca koji detaljno opisuju specifične grijehe koje je počinila ova duša. Prvo poglavlje, oholost, ukazuje kako se duša slavila u svom duhovnom životu vjerujući da je bolja od drugih. Prvi stupac sadrži duhovni ponos u svojoj savjesti zbog kojeg se slavila u svom životu vjerujući da je bolja od drugih. Hvalila se svojom inteligencijom, sve je bolja od drugih. Drugi stupac pokazuje kako se ova duša hvalila dobrima koji su je davana, odjećom i drugim stvarima. Treći otkriva bio prisutan ponos na fizičku ljepotu, plemenitu lozu svojih dijela. Mnogo stvari je bilo. Drugo poglavlje podržljivosti otkriva kako je duša željela više nego što je potrebno. Mislila je samo na uzdizanje svog imena, samo na sve potrebe. Mislila je da njezini grijesi nisu tako ozbiljni kao što se to govori. Drugi stupac pokazuje kako je duša željela više nego što je potrebno u svijetu. Mislila je samo na uzdizanje svog imena. Treći stupac opisuje kako ova duša željela svjetovnu čast, biti iznad drugih. Treće poglavlje zavist otkriva kako je duša zavidjela onima koji su imali više od nje, kako je štetila drugima svim savjetima i riječima. Zavidjela je onima koji su imali napredovali više od nje. Drugi stupac pokazuje kako je duša zavidjela svima onima koji su imali više od nje, a ona je imala manje od njih. Smatrala da ona zaslužuje imati više. Treći stupac opisuje kako je duša iz zavisti potajno naštetila drugima svim savjetima i javno riječima, loše govorila o njima zbog zavisti. Četvrto poglavlje opisuje kako duša nije željela podijeliti svoje znanje i dobra s drugima, misleći samo na svoj profit i svoju korist. Prvi stupac je pohlepan um. Nije željela priopćiti ono što je znala, kako drugi ne bi dobili utjehu i profit. Drugi stupac kaže da je mogla riješiti sukobe, ali nije zato brinula. Ova duša je bila u stanju da može utješiti unesrećene, ali nije marila. Treći stupac je pohlepa dobara. Kad je morao davati, bio je tjeskoban i opterećen. Peto poglavlje lijenost. Duša je bila lijena u dobrim djelima i molitvi. Prvi stupac opisuje lijenost u djelima, čini dobro, koje treba činiti u čast Bogu. Drugi stupac, lijenost u mislima. Kada je dobri duh ulio sažaljenje u srce, činilo se predalekim za tu dušu. Treći stupac, lijenost u ustima, kao u molitvi.
Gle, ljena da govori o korisnim stvarima drugima, ljučas Bogu. 6. poglavlje gnjeje. Ukazuje kako duša bila ljuta na druge, izražavala je bijes. Drugima je naštetila svojim gnjevom i bijesom. Prvi stupac opisuje kako je duša bila ljuta na druge. Ljutila se kad su drugi činili ono što njoj nije bilo od koristi. Naštetila je drugima svojim gnjevom. Treći stupac opisuje kako je duša uznemiravala druge time. Konačno 7. poglavlje požuda. Razotkriva kako se duša prepustila tjelesnom zadovoljstvu i svjetovnim željama. Prvi stupac opisuje kako je duša širila svoje sjeme neopravdano i neuredno. Drugi stupac pokazuje kako je duša bila pasivna u govoru, vodila je druge na grije. Treći stupac opisuje kako je duša hranila sve tijelo pripremajući mu mnoga raskošna jela. Dragi vjernici, u ovoj strašnoj vizi vidimo dušu osuđenu svim grijesima, ali nemojmo očajavati jer postoji nada. Kad demon pokuša preuzeti dušu, majka milosrđa, djevica Marija intervenira. Ona prilazi sudačkom prijestolju i kaže: Sine moj, želim razgovarati. Isus s beskrajnim milosrđem dopušta svojoj majci da govori. Marija pita demona: Reci mi, što može izbrisati ono što je napisano u tvojoj knjizi? A demon govori: Ništa to ne može izbrisati osim Božeg milosrđa. Milosrđe je božanska ljubav koja triumfira nad ovim grijehom. Marija nastavlja ispitivati demona, pitajući postoji li ikad tako zao grešnik koji se ne može pokajati dok je živ. Demon priznaje da nema grešnika koji se ne može obratiti ako hoće. On nam pokazuje da su vrata božanskog milosrđa uvijek otvorena. Bog može oprostiti svaki grijeh, ali bitno je da duša ne padne u očaj i da traži oprost, da žali za grijehom. Bog je uvijek otvoren za one koji se iskreno kaju. Djevica Marija, majka milosrđa, otkriva nazočnima da se duša na kraju života obratila, zazivajući majčin zagovor. Duša na samrti uzviknula: Ti si majka milosrđa, smiluj se meni, bijednoj duši, rekla je ta duša. Prepoznala sve grijehe, tražila oprost. Demon tada frustriran kaže: ovo nisam ništa znao, ali ako je tako, morate to izričito dokazati. Marija odgovara da je Božje milosrđe toliko moćno da poništava svaki grijeh zapisan u demonovoj knjizi. Zatim sudac pita demona da pogleda u svoju knjigu, vidi je li još to zapisano ili izbrisano. I demon s iznenađenjem odjednom vidi da je mnogo stvari izbrisano. Nakon toga sudac pita prisutnog dobrog anđela: Gdje su dobra djela ove duše? Anđel odgovara: Gospodine, sve u tvom znanju, sadašnjost, prošlost i budućnost. Mi znamo i vidimo sve u tebi, ti u nama. Anđel predstavlja knjigu dobrih djela duše, uključujući abstinenciju od krštenja, molitva, dobra djela, nada, vjere, milosrđe. Boži sudac, nakon što čuje sve dobro što govori demoni: Reci mi, đavle, jako ja znam sve prema pravdi. Treba li ova duša otići u raj ili ne? Demon odgovara: U tebi je pravda. Pa ako netko umre bez smrtnog grijeha, imao je božansko milosrđenje dostojan neba. Isus odgovara: Dopustio sam ti sada da vidiš svjetlo istine i pravde. Reci onima koji slušaju kako ja želim, takva bi trebala biti pravda za u dušu. Demon odgovara da duša mora biti pročišćena i da nijedna mrlja neće ostati neočišćena u vatri. Marija pita koji lijek treba koristiti da se skrati to vrijeme u čistilištu. Isus odgovara: Postoji 3 lijeka vraćanja onoga što je nepravedno uzeto. Obilna milostinja, prinošenja tijela Kristova na oltar.
Oviđenje svete Brigite uči nas da unatoč našim grijesima uvijek možemo pronaći milosrđe pokajanjem. Uči nas koliko je pokajanje bitno i važno. I zagovor blažen Djevice Marije, koliko je važan i bitan za naše duše. Ona je naša zagovornica. Zagovarajući za nas kod Boga, možemo postići velike milosti. Razmišljamo o ovim otkrivenjima, zamolimo Boga za milost, ispitajmo naše živote, prepoznajmo svoje grijehe, spovedajmo ih, odbacimo ih, tražimo njegov oprost. Molimo se Djevici Mariji da zagovara za nas, kako bismo bili oslobođeni od naših grijeha, postigli vječni život na nebu. Zapamtite Isusove riječi u Evanđelju, blagoslovljeni milosrdni, jer oni će zadobiti milosrđe. Živimo ove riječi u svakodnevnom životu, iskazujući milosrđe drugima, tražeći božansko milosrđe i pokajanje. Povjerimo svoje duše milosrđu Božjem i zaštiti Djevice Marije. Nek nas ona vodi našem duhovnom putu i vodi nas do vječnog spasenja.